Povodom obilježavanja Savindana mališani Dječijeg vrtića Radost danas su kroz recitaciju i igru prikazali sve ono što oni znaju o svojoj tradiciji, običajima i kulturi. Recitala sam u Stefana Nemanji. Recitovala sam unuk i deku i bilo mi je lijepo. Iz Dječijeg vrtića Radost ističu da im je drago što je obilježavanje Svetosavskih dana počelo baš u njihovoj ustanovi. Ovo je kod nas premijerno, s obzirom da je to školska slava, ali djeca koje ove godine kreću u školu na svoj način su se pripremili i poslali na ovaj način i pozdrav školskim drugarima da se vide iduće godine i da su oni spremni za nove izazove. Mališanima su danas u posjeti bili i predstavnici gradske uprave koji su pažljivo pratili sve ono što su oni pripremili. Prvi put započinjemo proslavu Svetosavskih dana ovdje u vrtiću i naročito mi je drago što je to tako. Vidjeli smo danas jednu zanimljivu priredbu i ja želim ovom prilikom da se zahvalim i rukovodstvu vrtića i svim vaspitačima i nadam se da će ovi naši mali sugrađani jednog dana postati pravi ljudi zahvaljujući upravo njima. Sveti Sava u Prijedoru bit će obilježen i brojnim drugim manifestacijama.